da on dođe u Hrvatski sabor pred hrvatske građane braniti ministra Horvata, misleći da time demonstrira svoju moć prema oporbi, jer je ta igra moći, budimo realni, jedino što ga doista zanima, on direktno i nedvosmisleno potvrđuje da je zadovoljan dosadašnjim tijekom obnove i za svo ovo djelovanje ministra Horvata preuzima odgovornost i stavlja svoju glavu na pladanj. Dok je nasilje u obitelji za vrijeme pandemije u cijeloj Republici Hrvatskoj raslo za tragičnih 40%, na Banovini ta je brojka još gora i dosegnula je nevjerojatnih 50%. U ovom trenutku, dok mi razgovaramo o smjeni ministra Horvata, možda je jedna žena dobila šamar jer nasilje eskalira u nemogućim kontejnerskim životnim uvjetima. Tako da je nedovoljno reći da ministar Horvat ništa ne čini. On svojim nečinjenjem čini i previše. Njegovo nedjelovanje ima direktne posljedice. Nasilje nastavlja rasti, a isto tako obnova koja se ne tiče samo onih čiji su domovi uništeni, nego i svih građana Republike Hrvatske, jer će po glavi stanovnika Republike Hrvatske koštati otprilike 85.000 kuna, svakim danom razduljivanja, svakim trenutkom nepovlačenja i odustajanja od sredstava iz fondova Europske unije, rastom inflacije i troškova građevine, svakog od nas košta sve više. I to su posljedice činjenja, nečinjenja ministra Horvata, a ukoliko ga doista bude branio u Hrvatskom saboru, to je uspjeh Andreja Plenkovića. Hvala.